Dobar večer, dragi gledatelji. Evo nas dakle u trećoj emisiji ciklusa s gospodinom Goranom Ergovićem. Odmah ćemo krenuti, Gorane, dobra večer. Tema je previše zanimljiva da bismo uopće na nešto drugo gubili vrijeme. Dakle, naša današnja tema su bliski susreti. Ajmo zapravo odmah reći što mislimo kad kažemo bliski susreti, jer pričamo najčešće o nekakvim bliskim susretima treće i četvrte vrste. Postoje li prve i druge? Što to zapravo znači? Astronom Alen Hein, koji je u stvari bio skeptik prema čitavom UFO fenomenu, dakle čitavom tom ufološkom području, on je počeo naravno opet kopati po tim materijalima i tražiti neke određene sličnosti između pojedinih vrsta tih viđenja neobičnosti u našem okruženju i na nebu. I onda je u tom trenutku uočio da se to može grupirati u neke tri osnovne skupine. Dakle, mogu se grupirati viđenja nekih neobičnih nebeskih pojava koje se viđaju ili noću ili danju, dakle nešto što je dosta udaljeno od nas ili nešto što je djelovalo tako da je samo prelijetalo, može biti i snimano, to je nevažno. Međutim, nije imalo nikakvog utjecaja na okruženje. To su ti bliski susreti prve vrste. Bliski susreti druge vrste, za razliku od toga, su ona viđenja nepoznatih UFO fenomena koji su ostavili traga na tlu. Dakle, gdje je ostao nekakav trag koji se kasnije mogao analizirati, mjeriti, proučavati ili udarac, recimo, NLO-a u stablo, što je bilo u Brazilu slučajeva takvih i slično. Dakle, ostavili su nekakvi tragovi koji su bili, doslovno rečeno, na neki način dokazi svjedocima, da to što im se pojavilo pred očima nije nekakav bljesak koji je nastao i nestao, nego je zaista to ostavilo nekog traga. Međutim, bliski susreti treće vrste su susreti kada su ljudi počeli opisivati posebno, kažem, 50. i 60. godina ih je bilo izuzetno puno, kontakte sa nekim bićima koje su ulazila, izlazila ili boravila neposredno uz letjelicu. I to je bilo ono šokantno što se tu nalazilo različitih vrsta takvih opisa. I kada ih je bilo u početku malo i bili su različiti, onda je to teško bilo povezati u neku suvislu priču. Međutim, kasnije godinama se u stvari i tu nalazila grupiranja koja su govorila o tome da postoji nekoliko sličnih rasa po izgledu, po opisima, tu se opet dolazilo do kategorizacija i na kraju su se pojavili slučajevi koji su totalno iskakali svih formi i tih formalnih nekih kategorizacija, to su bliski susreti četvrte vrste, neki kažu i pete, recimo danas ćemo spomenuti jedan takav koji bi se mogao tako klasificirati, gdje su ljudi, dakle pripadnici naše rase, u tom izravnom kontaktu, kako svjedoci govore, ne samo bili u kontaktu s tim bićima, nego su i odvođeni u te letjelice, na njima su vršena antropološka mjerenja. Bliski susreti pete vrste, koja je jedna vrlo rijetka kategorizacija, a odnosi se na slučaj Betty Andrews, koju ćemo kasnije govoriti, je o tome da ona nije samo, kako ona govori u svojoj hipnotičkoj seansi, dakle potpuno objektivno, odnosno nekreirano svojom maštom, ona je govorila i o odvođenju na drugu letjelicu, odnosno čak odlazak sa zemlje i vraćanje nazad. I to je sad jedan slučaj koji u dan danas, toliki niz godina, već skoro 40 godina, skoro 50 godina intrigira znanstvenike. Znači svi koji smo bar u nekom trenutku možda vidjeli neku čudnu svjetlost na nebu, smo možda imali bliski susret prve vrste. Da, recimo tako nešto. Samo je teško, kada su noćna svjetla u pitanju, teško je razlučiti dovoljan broj parametara da se razdvoji da li je to nešto što je... Pa najčešće smo skeptični nego što mislimo da smo zaista nešto vidjeli. A dobro, to je, skepticizam je zdrav, da tako kažemo. Međutim, ono čemu ćemo se danas baviti, to su stvari dva slučaja, ima toga previše, naravno nema nikakvog smisla do 20 minuta sad raspravljamo o svim tim susretima, izvući ćemo dva koja su najviše zaintrigirala ufologe. To je slučaj bračnog para Betty i Bernie Hill, koji su nakon nekoliko godina pristupili određenim psihološkim seansama radi uklanjanja noćnih mora. Nisu znali uzrok. Dakle, nekoliko godina kasnije su tek shvatili da su oni doživjeli nešto što je postalo jedna cjelovita priča. Dakle, Betty i Bernie Hill, to je slučaj koji se dogodio u rujnu 1961. godine i oni su putovali u državi New Hampshire, dakle to je taj bračni par, s tim da je Bernie nešto stariji od Betty i to će biti interesantan jedan detalj. I oni su u stvari vidjeli nekakav objekt koji je letio iza njihovog automobila, promatrali su ga dalekozorom. I to je svega čega su se oni sjećali. Dakle, ničeg drugog se nisu sjećali. U cijeloj toj priči, nakon nekoliko godina, oni su dodali detalje da su vidjeli nešto što je izgledalo kao disk koji je bio na tlu, nekakva bića oko tog diska, vidjeli su i lica
dakle Barney gledao sa dalekozorom i čak i ta bića i u tom trenutku u stvari on potrčao prema automobilu. Ovo su sad izvaci iz jednog stripiranog takvog oblika te priče i oni su u stvari nakon toga ipak uvedeni u taj brod. Po cijeloj toj hipnotičkoj seansu gdje se ovo vidi, oni su u stvari imali te bljeskove, tih sjećanja i slično, kako Betty, tako i Bernie. Samo što je u cjelokupnom tom njihovom slučaju Bernie bio gotovo cijelo vrijeme omamljen, jer su vjerojatno pretpostavljali da bi mogao biti opasan za posadu svojom reakcijom, dok je Betty više komunicirala sa tom posadom. U hipnotičkom transu ona je čak nacrtala jednu zvijezdanu kartu koju je navodno dobila kao odgovor na svoje pitanje odakle dolaze. I ta karta je kasnije objavljena u New York Timesu i jedna gospođa koja se bavi astronomijom amaterski odredila čak i neke vrste pozicija koje bi odgovarale ovoj karti. Ja sam malo skeptičan prema toj vrsti analize zbog toga što je ona dvodimenzionalna, a cjelokupna ta karta bi imala smisla od početne taj najučestalije, najfrekventnije pozicije Zeta Reticuli. To je dvojna zvijezda udaljena 39 svjetlosnih godina od Sunca, slična je Suncu. Ova bi karta imala smisla da je izvučena iz nekog trodimenzionalnog oblika, s obzirom da je gore desno Sunce prikazano. Na našim zemljanim kartama je Sunce tu negdje oko nas, dakle mi smo na tlu. Ono u toku tog njenog ispitivanja komunikacije da su ta člana posjećala do Betty, do kapetana koja je to opisala, i bili su izuzetno prestrašeni za vrijeme ispitivanja i pregledavanja Bernia. Betty isto imala određena antropološka mjerenja, mjerili su kao i kod Betty Anderson svjetlo sa određenom iglom kroz stomak. Dakle, vrlo su specifična i čudna ta njihova mjerenja, ali naravno da mi ne možemo ulaziti u njihovu priču i shvatiti iz izjave svjedoka što se točno radilo. Međutim, kada su Bernia pregledavali, onda su dotrčali uzbunjeni i preplašeni zbog toga što su mislili da su ga ozlijedili jer mu je u stvari njegova umjetno zubalo ostalo u ruci. I onda je bila panika, mislili su da su ga ozlijedili, nije mi bilo jasno kako je to moguće da je čovjeku ispala vilica. Onda ona njemu počela objašnjavati da se to događa kod starih ljudi koji imaju umjetne zube i slično. Oni zbog ozljede moraju vaditi zube, stavljati umjetne, onda oni nisu znali šta to znači ostariti, šta to znači vrijeme. Ipak su bile 60, jel tako? Danas bi imao bolju. Danas bolju izvedbu, međutim to je strašno njih uznemirilo. To je isto, kažemo, jedan čitav niz, jedan dijalog se razvio nakon tog jednog njihovog stresa oko toga što se to događa s ljudima, zašto ljudi uopće stare, što je to vrijeme. Ona im to nije mogla objasniti. Ovo je zapravo izvrsna vijest, jer to znači da oni nama zapravo ne žele nažao. Pa da, oni su bili poprilično prestrašeni. Kako su oni mogli jednim laganim pokretom nekom odvaliti pola lubanje? Kako su oni to doživjeli u tom smislu? Da. Znači pričamo o njihovom prisjećanju pod psihoanalizom, hipnozom. Pod hipnozom u stvari počeli se ulaziti u te faze svojih noćnih mora. Iz tih noćnih mora gdje su oni vidjeli nekakve bljeskove i jarka svjetla, nekakve čudne oči i slično, iz tih oblika psihičkih doživljaja, oni su polako dolazili u stanja kada je čitava priča polako počela isplivavati u površinu. I onda je došlo do čitava ta knjiga Prekinuto putovanje govori upravo o tom njihovom slučaju, dakle dokumentirani materijal u cijelosti. Oni su tu u stvari opisali dosta detalja oko toga što se zbivalo, zaista kronološki se to sve kasnije povezalo, dakle između 63. i 65. godine i danas imamo čitav jedan slučaj koji je njima u stvari vraćen u sjećanje, iako im je posada ta rekla, kako ih mi zovemo stručno ufonauti, su rekli da bi bilo bolje da se toga ničega ne sjećaju. Ali eto, oni su ipak uspjeli hipnotičkim putem doći do tih svojih informacija. Njihove priče su se naravno poklapale. Da, dosta su se poklapale, s tim da svi nam rekli da se neće sjećati istih stvari, iako, kažem, Betty je bila izuzetno veliki izvor informacija, s obzirom da je u punoj svijesti komunicirala s njima, a Bernie je bio uglavnom omamljen u cijeloj toj priči, cijelom toj slučaju. Rekli ste nam bili prošli put da se sjećala nekih nevjerojatnih podataka za jednu gospođu domaćicu. Betty Anderson. Dakle, Betty Anderson je druga osoba koja je 1967. godine imala bliski susret sa bićima koja su prošla kroz zidove, kako je na to opisala. Ona je mislila da se radi o anđelima, vrlo je religiozna, vrlo je dobročudna osoba, između ostalog, i prosječne edukacije. Ona je započela komunikaciju s njima već u kući. Njena kćer je rekla da nije željela imati nikakve veze s tim glinenim čovječuljcima, povukla se u svoju sobu. Međutim, Betty je na njihov poziv otišla s njima, isto pod hipnozom, ovdje vidimo dio te seanse. Ona je pod hipnozom počela pričati što se sve dalje događalo. Njen slučaj je vrlo kompleksan i vrlo interesantan, upravo zbog toga što osoba tako prosječnog obrazovanja i sa gotovo apsolutno nikakvim znanjem o astromedicini opisala je neke detalje leta kako bi mogla ona kao ljudsko biće preživjeti tolike promjene tlaka zbog G faktora. Ovo su implantanti, jedan od njih je takav izvađen iz njenih sinusa,
rekla da su iglom izvukli iz njenih sinusa neki mali sićušni mehanizam i da je to njoj davno prije stavljeno u glavu kako bi nju mogli biti s njom u kontaktu. U tim sinusnim komorama su vrlo sitni i prilike su opisani ovako. Iako je jedan slučaj iz Francuske, sad nećemo ulaziti u te detalje, ali vrlo slično su opisani, to je ta rasa takozvani Grejsa. Dobro, nema ovako velike uši, ali vrlo su slične ovome. I oni su s njom radili dosta detaljne te medicinske pretrage. Bili su u šoku zbog toga što je ona operativnim putem izvadila maternicu, a izvađena je zbog toga što su sumnjali da ima rak. O njima nije bilo jasno zašto se ljudski dijelovi tako vade. I opet su bili u šoku zbog nekih naših klasičnih priča vezano za neke naše periode starenja, života, umiranja i sl. Ovo isto je jedan od takvih implantanata, vrlo, vrlo sitnih mehanizama koje su ljudi prilikom rentgenskih snimaka ustanovili da imaju u svom tijelu pa su vađeni van, metalne su strukture. Ovo je taj opis koji je skiciran kasnije, gdje je ona stavljena u jednu komoru koja je bila potpuno naplavljena tekućinom i preko usta, dakle oronazalna ulazi, dakle nos i usta su bili povezani s jednom cijevi i ona je u stvari udisala tekućinu koja nije izazivala grč glotisa i gušenje i bila je potpuno naplavljeni gornji dišni putevi i pluća su bilo potpuno naplavljena. Rekli su da mora disati, uzimati tu toplu, no je to bilo ugodno, tu tekućinu i držati oči zatvorene dok joj ne kažu da može izaći iz te kapsule kada su ispustili tekućinu oko nje. Što se stvari s njom dogodilo? Ona je opisala nešto nevjerojatno u tom smislu. Dakle, ona je bila potpuno naplavljena uglavnom volumena svojih pluća i dišnih puteva koji su u stvari šupljine koje trpe izuzetno velike otpore i presije prilikom povećanja G faktora gravitacija. To je 67. godina, puno prije projekta Apollo. Naši astronauti su imali maksimalno 14G, dakle 14 puta veću gravitaciju nego što je sada nama uobičajena. Ona je bila u ovakvoj situaciji zbog toga što je trebala preživjeti let koji je očito bio izuzetno brz, izuzetno snažan i ona ga možda ne bi mogla kao ljudsko biće tako lako pretrpjeti. I upravo je taj jedan opis kako je ona u stvari bila pripremana za taj prelazak iz jednog broda u drugi brod. Onda nakon toga govori u čitavoj toj knjizi, ovo je knjiga koja obrađuje isto tako njen slučaj u detalje. Ona je opisivala... Možemo reći naslova kako Alien Identities, dakle, Richard Thompson je napisao ovu knjigu, ovdje se opisuje dosta drugih stvari, vimane iz Indije i slično, međutim tu su opisani detalji gdje ona je čak i izašla na jednu poljanu koja je vrvila životom sasvim drugačije od onoga koji je uobičajen na Zemlji. Ljudi, fizičari koji su kasnije uključeni u cijeli slučaj, astronomi, matematičari, znanstvenici, su bili pozvani da prate te njene seanse pod hipnozom. Oni jednostavno nisu imali niti dovoljan broj pitanja koja bi postavili Beti o tome što je ona svjedočila. Kako ih opisuju? Najčešće čujemo mali zeleni, mali sivi, velike glave, velike oči, malo tijelo. Ono što je Beth Anderson rekla između ostalog u svojoj toj komunikaciji kada su je pitali koliko u stvari tih, ako zaista te rase dolaze na Zemlju, ako posjećuju nas, koliko ih u stvari ima, ona je 67. godine na to pitanje dala odgovor da ih ima preko 70. Preko 70, od kojih su neki i sa Zemlje, iako su nadaleko od nas. A to je bilo vrlo teško njoj objasniti. Ona je imala iskustva pregledavajući neke knjige, kako je ona rekla. To su njihovi knjige, njihovi svici u kojima se drži svo njihovo znanje. Vrlo slično onome što bismo danas rekli da sliči na touch screen, da sliči na nekakve prozirne, recimo, one savitljive ekrane. Ono što današnja tehnologija već nailazi postupno, ona je tada opisivala znanstvenicima koji prije tih nekih 50 godina uopće nisu mogli pratiti što ona u stvari opisuje. Dakle, kako vrijeme prolazi, mi se vraćamo na te slučajeve zbog toga što su nam neki ti tehnički i tehnološki opisi sve bliži i bliži. Još uvijek spadaju u domenu neshvatljive fantastike. Ne znanstvene, nego apsolutno neshvatljive fantastike, ali to jednostavno kao opis ne dozvoljava da čitav taj slučaj a priori odbacimo, s obzirom da ona apsolutno nema nikakve intelektualne, obrazovne ili bilo koje druge resurse znanja kojima bi ona iskreirala jednu takvu fikciju. Imam previše pitanja, Gorane. Evo, kakav je bio njihov osobni doživljaj u susretu s njima? Jesu li ove gospođe i gospodin osjećali strah ili su oni bili dobročudni, su se družili opušteno? Uglavnom je to bio strah. Strah od nepoznatog. Naime, vrlo često ljudi kada dožive bilo koji bliski susret, bilo koje vrste, osjećaju kako ih prožimaju žmarci. Da li je to ono u čovjeku
koji kao dio ovog prirodnog okruženja, ovoga ciklusa u stvari osjeća što mu je blisko prirode ili mu je sasvim strano, ali nešto u nama izuzetno reagira. I životinje reagiraju. I to je vrlo, vrlo čest slučaj da su životinje strašno uznemire, posebno na tim američkim farmama prilikom nailaska takvih događaja i slično, nadlijetanja UFO-a, normalno. Međutim, strah od nepoznatog je intenzivan, od nečega što je apsolutno nespojivo u našu opću psihičku sliku ili sliku svijeta također. I ono što je jako važno, to je da bilo koje, pa i najsurovije područje na zemlji je pravi raj u odnosu na svemir. Svemir je pakao. Tko je preživio svemir, koji je u stanju preživjeti svemir, savladati međuzvijezdana putovanja, međuplanetarna putovanja, taj zaista mora imati iza sebe izuzetno veliki broj neuspjelih pokušaja, izuzetno veliki broj žrtava, izuzetno veliki broj načina rješavanja tih problema i tko je sve to preživio i došao do jednog funkcionalnog operativnog načina kako će prevaljivati takve udaljenosti, taj zaista zna što je zemlja i koliki je to raj u svemiru. Ako su toliko napredniji, zašto smo onda mi uopće zanimljivi? Zašto nas proučavaju? Mi možemo samo nagađati o svemu tome, kao što bi mogli nagađati, ne znam, neka plemena u Amazoni koja su potpuno izolirana od vanjskog svijeta kada iznad njih naiđe neka znanstvena ekspedicija u helikopteru, a oni gađaju strelicama. Mislim, to se dogodilo prije par godina. Ne moramo uopće daleko ići od nas, od našeg ovozemaljskog primjera. Prema tome, zašto smo ih zanimljivi? Možda zbog genetskog materijala. Možda zbog toga što proučavaju kako je njihova rasa prije par milijuna godina izgledala. Jer svemir je na kraju krajeva, mi kada gledamo današnji svemir, mi gledamo najveću enciklopediju povijesti koja postoji. Zašto? Zato što svaka ta zvijezda koja je poslala tu svoju svjetlost, poslala je onoliko godina prije današnjeg momenta koliko je svjetlosnih godina udaljena. Zamislite, sada mi promatramo svjetlost zvijezde koja je recimo udaljena 2 milijuna svjetlosnih godina. Znači, danas je svjetlost stigla do Zemlje u onom trenutku kada je čovjek i bio izdvojen iz životinjske vrste kao posebna vrsta. Kada se prije 2 milijuna godina čovjek počeo razvijati samostalno, mi smo tek sad došli do te svjetlosti. Isto vam je i sa suncem. Sunčevu svjetlost koju vi vidite, to je samo dokaz da je sunce postalo prije 8 minuta i 17 sekundi. Da. Proučavali bi mi njih da možemo i proučavamo ih kad dođemo do njih. Koliko možemo, da. Evo, ja sam ostavila namjerno za kraj, ako imamo još 5-6 minuta, pitanje koje mene osobno najviše zanima, jesmo li ikakvu poruku od njih dobili? Poruke su poprilične, posebno u slučaju Betty Anderson. Ona je u tom cjelokupnom svom iznošenju tih detalja odgovarala i na pitanja tih znanstvenika. Jedan je psiholog pretpostavio da je čak u tom trenutku ona bila na neki način transmiter između tih bića telepatskim putem i njih samih. S obzirom da čitav niz pitanja apsolutno nema veze sa komunikacijom koju ona imala za vrijeme tog bliskog susreta. O tome da li prolaze kroz zvijezde, dobro, malo je to meni pitanje čudno, ne bi kroz zvijezde nikada letio, uvijek pored zvijezda bih letio, ali što znači konstrukcija svemira? Gdje se sve nalaze resursi? Oni su se uglavnom obraćali nama oko energetskih resursa. Dakle, već 60. godina pretpostavlja se da su ukazivali stalno na to da smo u stvari na neki način pred ugrožavanjem zbog toga što koristimo energiju na nepravilan način, što koristimo neke resurse na vrlo neprikladan način, što imamo obilje puno lakše i dostupnije energije oko nas koje uopće ne uočavamo. Kaže, u pepelu, u kamenu, u vodi obično oko nas i tako. Možda i zato što svjesno ili nesvjesno uništavamo planetu koja je izuzetno bitna za balans sigurno cjelokupnog univerzuma. Koju smo posudili od svojih potomaka. I trebamo je čuvati za svoje unuke, bar onakve kako smo je mi zatekli. Dobro, evo, jel imamo još nešto za reći na ovu temu? Svi spominju zaustavljanje vremena pri susretu s njima, je li tako? Pa da, zbog toga što oni ne mogu cijeniti koliko je taj susret trajao. Dosta često su se takve informacije provlačile i kroz čitavu seriju X-Files, dakle da vrijeme teče sporije, da su se u stvari satovi poremetili između osoba koje su bile u kontaktu unutar tog polja objekta ili njih u odnosu na satove koji su bili izdvojeni iz tog polja, da kompasi ne funkcioniraju normalno. Dakle, radi se o određenim geomagnetskim nekim drugim vrstama poremećaja ili dolazi do jednog određenog poremećaja samo u tom jednom prostorno-vremenskom kontinuumu. Međutim, upravo o tim detaljima s prostora i vremena, da ako se izdvojimo iz ove čahure najljepšeg planeta u ovom dijelu svemira, to je Zemlje, onda ćemo sljedeći put kad budemo govorili u stvari o fenomenima metafizike,
dotaknuti dosta tih stvari koji su vezani upravo za to. Dakle, o svim tim stvarima koji su vezani za duhovni svijet, o univerzalnom polju, kako čovjek funkcionira unutar tog polja kao podskup svega toga, kao i sve drugo što je oko nas, podskup svega toga. Biće to dosta sada priča na tu temu. Dugo vremena se bavite, dakle, fenomenom ufologije. Možemo li ovako usporediti nas onda i sada? Jesmo li otvoreni prema cijeloj ovoj priči? Pa, ne vi. Desetljeća su, jasno mi je, desetljeća su prolazila kroz to da se dozira malo po malo taj materijal je izlazio van sve više i više, u stvari on eksponencijalno brzinom u stvari prolazi u javnost. Do toliko je meni već smiješnih nekih određenih oblika da evo vidite i za najjednostavnije primjere kao što su dječji crtići već imate situaciju koja je, ja bih rekao, inverzna. Teletabisi su ufonauti, a Medo leti sa električnim tanjurom prema zemlji. Dakle, mi već djecu u uzrastu od 2 godine pripremamo ili netko ih priprema na to da slučajan kontakt s tim svim ne bi izazvao šok, da je to sasvim normalno. Mislim, imate toliko danas SF filmova da danas kada biste vidjeli neko tako biće koje je izazivalo općenito jedan šok ljudima 60. godina, vi da ih danas susretnete, pa ništa novo, šta, radi se o osobi ili biću koje nije sa ove planete i to je to. Evo, ja ću vas zamoliti za kraj da najavite sljedeću temu koju spomenuli ste. Pa tema je fenomeni metafizike. Koliko ćemo vremena imati, ja ću ići nekim redom. Dakle, govorit ćemo šta je to u stvari san i sanjanje, psihokineza, telekineza, psihometrija, spiritizam. Dakle, o tim stvarima koje su vezane za onaj naš drugu formu, drugu dimenziju postojanja, sastavni dio svakog od nas, naš duhovni svijet. I ima neke veze i sa ovim, s obzirom da očito čitava ta ufološka tematika nije isključivo vezana za onu astronautiku kako je mi danas poznajemo. Jasno. Dakle, fizičko ili mehaničko savladavanje udaljenosti u svemiru, da se tu radi o promjeni energetskog polariteta, stanja i ostalog. U stvari, po nekom mom osobnom sudu, ako je to sve tako kako se navodi kroz ovu čitavu gomilu materijala, sam objekt predstavlja teleport sam po sebi. Dakle, drugim riječima, vi u energetskom obliku, ako možete manipulirati energetskim poljem, lako možete mijenjati poziciju energetskog polja, ne tijela. Tijelo se kondenzira ili dekondenzira, odnosno disperzira, zadržavajući odnose unutar svoje strukture na isti način. Dakle, da li će sad ova čaša biti na ovom stolu ovolika ili će ona iznositi nekoliko kilometara kvadratnih, a da i dalje ima svoju formu, to je samo pitanje energetske gustoće. Ja sam odmah u prvoj našoj najavnoj emisiji rekla da se toj temi posebno radujem. Metafizika je doživjela veliku ekspanziju u posljednjih godina, ili smo mi doživjeli ekspanziju pa tek sad razumimo ono što se zapravo... Uzročno-posljedična veza. Tako je. Dragi gledatelji, evo za kraj, pitali ste me zašto nemamo otvorene telefone. To je iz razloga što vidite, dakle, da želimo šta više informacija prenijeti u doista kratkom vremenskom roku. Međutim, otvorit ćemo mail koji, vjerujem, evo vidite na ekranu, dakle nadatvjadran@gmail.com. Možete nam slati vaša pitanja, napravit ćemo posljednju emisiju odgovora na vaša pitanja. Evo, vjerujem da ćete na taj način i vi dobiti odgovore na ono što vas najviše zanima. Ja svakako jesam vezano za ovu temu. Radujem se sljedećoj. Gorane, hvala vam od srca. Hvala vama, dragi gledatelji, na pažnji. Vidimo se opet za 7 dana. Doviđenja. Doviđenja.